Aferu s curenjem informacija iz sustava prati naša Josipa Krajinović. Josipa, koliko ljudi je moglo znati da je Franjo Varga pod mjerama? Više o tome kako je to kad istražitelji dobiju ruke slučaj i kad je netko pod mjerama, reći će nam naš sugovornik, magistar kriminalistike, bivši šef u krim policiji, gospodin Željko Cvrtila. Evo, možete li nam objasniti iz vlastitog iskustva kako to ide kad ovakav jedan slučaj dođe u ruke istražitelja? Tko su ti ljudi i kako ide procedura kad kažemo istražitelj, tko je to? Pa dobro, istražitelji uglavnom jesu iz MUP-a, odnosno iz policije, rukovodi obično USKOK ili državno odvjetništvo, a tijelo koje dobije, odnosno organizacijska jedinica koje dobije, onda imate tamo, ne znam, 2-3 čovjeka minimalno koji rade na predmetu. Naravno, puno ljudi je, nažalost, jer nije sustav posložen kako treba. Što to znači koliko puno ljudi smije znati s obzirom da je riječ o tajnosti izvida? Minimalno vam je 10 ljudi koji su u to uključeni, ako ne često i 20 ili 30, zavisi na kojoj razini se odvija ona matična temeljna obrada. Ako je to u policijskoj postaji, onda svi znaju do ravnateljstva ako je značajan predmet. Jel? Je li to previše ljudi? To je svakako previše ljudi, da je organizacija drugačije posložena, da se hijerarhijski posloži, odnosno da se vodoravna organizacija, a ne ova vojna hijerarhijska, gdje po liniji rada zapravo od ravnatelja, a vjerojatno i ministar sa nekim stvarima upoznat, možda ne zna točno o kojim ljudima se radi, ali definitivno je upoznat, onda imate ljude u odvjetništvu, onda imate ljude koji su u OTC-u, onda imate ljudi koji slušaju te mjere, dakle barem 4 čovjeka kroz 24 sata. Znači, na sudu? Pa na sudu, naravno, sudac istrage također koji je to, ali dobro, to je uglavnom jedan čovjek, eventualno zapisničar i tako dalje. Ali najveći problem je u MUP-u gdje je veliki broj ljudi koji kroz hijerarhiju su upoznati, pogotovo ako se radi o ovako značajnom predmetu. Otkriti tajne izvide je kazneno djelo, je li tako? Ako ministar zna neke podatke, znači li to da je netko počinio kazneno djelo ako je rekao te podatke ministru? Ili ravnatelju policije? Ne, to ne. To je u toj hijerarhiji, to je, znači, ravnatelj svakako može biti upoznat, ali velim, treba pliću organizaciju raditi, a ne ovako duboku gdje vi imate ravnatelja, zamjenika, pomoćnika, načelnika službe, odjela, voditelja, pa onda isto tako u policijskim upravama i kroz tu cijelu hijerarhiju ta informacija putuje. Jel? I više puta se ona razmjenjuje. Ministar nije taj koji treba znati detalje, ali on zasigurno je upoznat sa određenim stvarima. Isto tako, ako se ide usteživati sada, kako je došao, tko je eventualno otkrio taj podatak, onda treba otkrenuti ministra. Znači, ministar bi trebao taj prvi bit koji bi primjerice otišao na poligraf i rekao, dakle, ja sam bio upoznat, a da vidimo da li je on to zna. A nakon toga onda ne znam ko bi se usudio ispod njega ne otići na poligraf, odnosno ne dati informaciju o tome da li je on raspolagao s informacijom, da li je plasirao van ili nije. Što ovo govori, ima li problema u sustavu, trebaju li građani imati povjerenja, mogu li imati? Pa gledajte, kad ovako stalno curi nešto iz sustava, da li iz policijskog, da li iz državno odvjetničkog i još se na kraju ne zna od kuda, naravno da ljudi ovoga gube povjerenje u takav sustav. Jel? I pogotovo kad vide da su značajni predmeti u nekakvi veliki igrači koji su u igri, znači da oni mogu doći do podataka, da li novčano ili nekakvim političkim ili privatnim vezama, onda naravno da obični građani nema povjerenja u sustava. Ja osobno polako gubim povjerenje u takav sustav i mislim da se podhitno nešto mora u njemu rekonstruirati i promijeniti da se takve stvari ne događaju. Znači, unutarnja kontrola bi se trebala krenuti, ovo što sam rekao, temeljno od poligrafa, sa niz drugih mjera i radnje da se utvrdi, da se konačno sazna ko pušta takve informacije van, jer se tak izvidi naprosto ne mogu provoditi. Hvala vam najljepše, evo, na ovom razgovoru i ovim podacima. Čuli smo gospodina Cvrtilu, sustav ima problema, previše ljudi, upućeno je u tajnost izvida. Hvala Josipa našem gostu i tebi.